Veliki pozdrav svima! Danas snimam temu gdje ću vam konkretno pokazati kako da pratite koliko poreza treba da vam se skida od plate na mesečnom nivou, pošto je to tema na kojoj aktivno radim u posljednje vreme sa klijentima i kako imam taj upitnik s uslovima saradnje gdje je jedno od pitanja da li pratiš koliko poreza ti se skida na mesečnom nivou i da li znaš uopšte kako se to radi. 99% ljudi odgovara sa ne znam kako se to gleda i ne znam kako da znam uopšte koliko poreza treba da plaćam ako mi je plata ta i ta ili ako se sljedećeg meseca promeni. Tako da će ovaj video biti odgovor na tu temu gdje ću vam praktično pokazati kako da uđete i pogledate tabelu. No, hoću jedan samo uvod da napravim da shvatite nekoliko tih glavnih pojmova. Skattetabella je jedna tabela koju izdaje Skatteverket 1. januara za datu godinu u kojoj je poređano ako zarađuješ od toliko i toliko kruna do toliko i toliko, plaćaš toliko poreza. Znači, tu su vam bukvalno opsezi plata, od 0 kruna do, ne znam, 500.000 kruna na mesečnom nivou. I tu je jasno određeno. Ako zarađuješ lupiću 42.000 bruto, znači bitno mi da napomenem da su to bruto iznosi plata, ako zarađuješ 42.000 bruto, ovoliko poreza plaćaš. I onda je jako lako oduzeti, bukvalno nađete u tabeli, pokazat ću vam, oduzmeš od svoje bruto plate, koliko poreza treba plaćaš i dobiješ svoju neto platu. Jako je bitno da se prati da vam poslodavac ne skida manje poreza od onog što treba da platite iz tabele. Zbog čega? Da ne biste kasnije, godinu nakon toga, došli u situaciju da morate Skatteverketu da vraćate novac pošto niste platili dovoljno poreza tokom te godine. Ako vam poslodavac skida malo više poreza nego što treba, to opet nije toliki problem pošto ćete sav taj, hajde kažem, novac viška dobiti jednom godišnje kada je ta isplata poreza. No, opet kažem da ne biste došli u situaciju neprijatnu da odjednom shvatite da 20.000 kruna treba da platite Skatteverketu jer vam nije skidano dovoljno poreza. Jako je bitno da čim se zaposlite na nekom mestu, proverite sa sekretarom firme, administracijom, znači sa tim odsekom za plate. Prvo sami sa sobom da proverite koja je vaša skattetabela i da vidite da li vam se skida dovoljno poreza već na prvoj plati. Kasnije ću vam pokazati naravno kako to gledate. Čim nešto nije kako treba, moj vam je savjet da odmah reagujete i to je vaša odgovornost da pošaljete tom odjelu za plate na Skatteverketove stranici. Kada uđete na, znači, Skatteverket kroz Mina Sidor, kroz Skatter och deklarationer. Okačit ću vam, ako uspem, mislim da će link biti dole u videu i da će biti onako, što se kaže, clickable, da možete odmah da uđete na dati link. Ali ukoliko slučajno nije, pošto u nekim YouTube videima, ono, okačem ja link, ali nije onako, ne vodi vas na stranicu. Kada uđete na Mina Sidor, na Skatteverketu, imate nekoliko rubrika, odaberete Skatter och deklarationer. I tamo vam, kod onog A-skattsedel, tako nešto, stoji koja je vaša tabela. Znači, tu je već određeno koja je vaša skattetabela za datu godinu. Ako je sada 2023. i ja živim u opštini Malme, moja skattetabela je tabela 33. Skinem tabelu 33 i bukvalno pratim tamo moj opseg plata i u krunu koliko treba mesečno da platim porez. Dva su faktora od kojih zavisi koliko ćemo, odnosno koja će skattetabela biti naša, a to je u kojoj opštini živimo i da li smo članovi u švedskoj crkvi, odnosno da li dajemo mesečni doprinos crkvi. Kada označimo u kojoj sam opštini i da li sam član u crkvi, automatski mi sistem izbacuje koja je skattetabela aktuelna za mene za tu godinu. Da li to znači da ću biti na nuli na kraju godine kada pratim tu tabelu od A do Š? Ne. Nego to znači da neću biti u minusu, odnosno da neću biti prinuđena da ja doplaćujem Skatteverketu naredne godine. Pošto Skatteverket još milion nekih faktora uzima u obzir tokom godine, a ne samo to, uglavnom se u tom slučaju dobija novac nazad. Ali kažem, kako biste bili najbliže nekoj cifri, da ne biste morali da vraćate novac, najbitnije je da imate uvid u vaše skattetabele i u to da vam se skida dovoljno poreza. Sada ćemo preći na praktični deo gdje ću vam i pokazati konkretno na jednom primjeru kako se to radi. Dakle, kada uđete na stranicu Skatteverketa, vidjet ćete skattetabele, odnosno možete samo na Google ukucati skattetabela Skatteverket i izbacit ćemo ovu stranu. Ovdje su godine, dakle sada je 2023. i za različite opštine važe različite skattetabele. Znači, u odnosu na to u kojoj opštini živite, neke opštine plaćaju malo manji porez, neke malo veći. Kada se ulogujete na Skatteverketu na Mina Sidor, pod Skatter och deklarationer što sam pričala, naći ćete koja je vaša skattetabela. Ja znam da je moja 33 za Malme, znači svako ko živi u Malme opštini ima skattetabelu 33. Kada je otvorim, dobijam cijelu tabelu sa svim platama od 0 do ne znam koliko stotina hiljada. Samo malo da zoomiram da vidite bolje. Ovako. Kolona 1 su plate. Ta kolona nas zanima. Kolone od 2 do 7 predstavljaju različite stvari, od A kase, kase, penzije i tako dalje, tako dalje. Nas zanima kolona 1 u skattetabeli. Recimo da vam je bruto plata 40.000. Znači, ovdje vidite razne iznose i na iznose koliko skata plaćate. Nađemo 40.000. Evo, to je tu. Znači, od 39, 800 do 40. Znači, ako imate 40.000 platu, plaćate porez 9.780. 40.000 minus 9.780, na ruke dobijate 30.220 kruna. Znači, samo oduzmete ovu sumu koja je u koloni broj 1. Za osobu koja prima platu 26.000, na primjer, bruto, nađete taj opseg. Evo ga. Evo nas. Ta osoba plaća 5.532 krune porez. Znači, 26.000 minus 5.532 dobijaš u krunu koliko treba da dobiješ neto platu na ruke. Čim nije tako, čim ti se oduzima manji porez, odnosno dobijaš veću platu od ovoga što je ovdje prikazano, reaguj kod poslodavca da ti koriguje ovo. Također, administracija, odnosno sekretari poslodavaca, traže da im dostavite zvaničan dokument od Skatteverketa kojoj tabeli pripadate, odnosno po kojoj tabeli oni treba da vam skidaju porez. To radite tako što uđete, opet stavit ću link dole, Skatteverket, Mina Sidor, Skatter och deklarationer, i onda tamo nađete tačno za vas koja je vaša skattetabela i samo skinete PDF dokument. Nadam se da će nakon ovog videa više vas pogledati i provjeriti da li vam se skida porez koliko treba i da ćete mnogo lakše sa ovim pregovarati za plate, zato što se plate pregovaraju u bruto iznosu i vi kada unapred znate na koju platu je koliki porez, tačno znate koliko dobijate na ruke, odnosno koliko novca vama treba za život i u odnosu na to prilagođavate platu koju pregovarate.